U prirodi postoji puno nevjerojatnih priča, a priča o leptiru, biljci i mravu jedna je od njih. Na vlažnim livadama u nacionalnom parku Plitvička jezera, znanim kao Vreljske i Rudanovačke bare, svoj je dom pronašao velik broj leptira, zvanih močvarni plavac ili latinski Fengaris alconalcon. Unatoč nazivu, plav je samo mužjak i to s gornje strane krila. Ženka je neugledne smeđe boje, donja strana krila oba spola je sivo smeđa s točkama nalik sitnim očima. U srpnju i kolovozu vrijeme je parenja, a svaki leptir ima samo jednog životnog partnera. Kada dođe vrijeme za polaganje jajašca, od svih cvjetova na livadi ženka traži samo biljku pomalo čudnog imena, plućna sirištara, na čijem će pupoljku ostaviti nekoliko jajašca. Nakon 10 dana hrapava opna jajašca puca i izlazi mala ličinka. Odmah ulazi u cvjetni pup koji joj postaje stan i hrana. Ličinka izlazi iz cvijeta koji joj je bio dom protekla 3 tjedna, te se, poput alpinista, svilonom niti spušta na tlo. Bespomoćna ličinka na tlu vrlo lako može postati plijen raznih životinja. Bude li imala sreće, prvi će je spaziti crveni mrav. Nježno će je uhvatiti svojim čeljustima i unijeti u mravinjak. Brigu za malu gusjenicu kroz nadolazeću zimu sad su preuzeli mravi. U hodnicima i komorama mravinjaka hranit će je i brinuti se za nju 7 do 8 mjeseci. Početkom ljeta gusjenica se zatvori u kukuljicu, u kojoj će se dogoditi potpuna promjena njezina tijela. U srpnju i kolovozu, u prvim jutarnjim satima, dok mravi još spavaju, iz kukuljice izlazi leptir. Mravi više ne prepoznaju svoju gusjenicu i leptir što prije mora napustiti mravinjak, kako ga ne bi napali i pojeli. Na prvom jutarnjem suncu širi svoja krila te odlazi na livadna prostranstva. Od zaljubljenih leptira do kuće u cvijetu, od presvlačenja do spuštanja po svili, od života u mravinjaku do promjene tijela, od jutarnjeg bijega do lepršavog leta, sve je spremno za novi krug života.